Hrvat ljubim, dok mu njive sunce grije. Izadolf u drugom mjesecu Zagreb, u trećem mjesecu Tulm. Prije tjedan dana je došla vijest da je Portož otkazao stan koji treba biti iza nas dva tjedna u petom mjesecu. Tako da stvarno je, evo, s ponosom mogu reći, veliko zadovoljstvo što smo uspjeli ovo se organizirati na ovom nivou. Ali vratimo se malo na zahvale. Ovom prilikom stvarno zahvaljujem svim gradonačelnicima u zadnjih godina koji su nas podržavali. Znamo sada što se dogodilo nedavno sa ostavkom gradonačelnika Puljka koji nam dao punu podršku, došla je povjerenica. Izašlo nam je u susret, sve je bilo last minute, bilo je stresno, ali uspjeli smo na zajednički način postići jedan dogovor da imamo sam u centru grada. Destinacija, jer za one koji ne znaju, posljednja tri mjeseca bilježimo izvanredne rezultate, bolje od rezultata u 2019. A nautički turizam je upravo onaj selektivni oblik turizma koji nam dovodi goste koji su dobri potrošači i dobri turisti. Svima vama ugodan boravak u našem gradu, a našem organizatoru puno sreće i vidimo se i sljedeće godine. Smjer u kojem smo već par godina krenuli preko Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, u godinama koje su ispred nas poticaj i subvencije za takva plovila biti će izražajniji i značajniji i već mogu sa zadovoljstvom konstatirati da je nekoliko naših parkova, četiri nacionalna parka i parka prirode, usmjerilo svoju vožnju, plovidbu na plovila sa obnovljivim izvorima energije. Zahvaljujući tome, između ostaloga, zahvaljujući vrlo koncentriranom naporu cijele vlade, mi smo osigurali nevjerojatno visoke iznose sredstava financiranja iz fondova EU, počevši sada sa nacionalnim planom za oporavak i otpornost. Imamo 2,2 milijarde kuna koje idu sada u turizam, a zatim upravo smo sada u procesu pregovaranja višegodišnjem financijskom okviru gdje ćemo isto imati pozamašni iznos koji će biti osiguran za investicije u turizmu, a to mi nikad prije u turizmu nismo imali. I sada je prilika da iskoristimo ta sredstva da napravimo tu transformaciju. A transformacija i budućnost nam je održivost, dakle turizam visoke dodane vrijednosti kao ovo što smo ovdje danas.